Pripadnici SIPA rano jutros na širem području Mostara uhapsili su 5 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinili kazneno djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva nad žrtvama hrvatske nacionalnosti 1993. godine, a na području Mostara. Uhapšeni su osumnjičeni za nečovječno postupanje sa zatvorenicima, civilima i ratnim zarobljenicima hrvatske nacionalnosti u privatnim objektima Amorikine i Skenderine i u logoru u osnovnoj školi u Potocima. U zarobljeništvu je bilo više od 107 zatvorenika, uključujući žene, djecu i starce, a više zatvorenika je smrtno stradalo. Postupajući po naredbi Tužilaštva Bosne i Hercegovine, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u ranim jutarnjim satima na širem području Mostara slobode su lišili 5 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično djelo iz člana 173 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, ratni zločin protiv civilnog stanovništva nad žrtvama hrvatske nacionalnosti na području Potoka općina Mostar tokom 1993. godine. A na ova hapšenja je reagirala koordinacija boračkih udruženja Armije Bosne i Hercegovine iz Hercegovačko-neretvanskog kantona. Navode kako u potpunosti podržavaju rad pravosudnih organa, no i da brojni zločini nad bošnjačkim stanovništvom do danas nisu procesuirani. Dodaju i da očit nesrazmjer u podignutim optužnicama i već izrečenim presudama budi sumnje u dobre iskrene namjere tužiteljstva i njihovih političkih mentora, stoji u priopćenju. Koordinacija tvrdi kako je prilikom donošenja današnjega uhićenja došlo do zlouporabe policijskog aparata, jer način i vrijeme hapšenja ne odražavaju pravo stanje stvari u Mostaru i Hercegovini, s obzirom da su svi uhapšeni u svakom trenutku bili dostupni pravosudnim organima.